smo danas i vjernici i nevjernici kako bi pokazali zajedništvo i jasno i glasno političarima dali do znanja da ne želimo u svojoj zemlji biti građani drugog reda. Želimo poručiti da volimo svoju zemlju, da smo za vladavinu prava i jednakost svih nas, njezinih stanovnika, vjernika i nevjernika pred istim zakonima. Republika Hrvatska je sklopivši ugovore s Vatikanom narušila svoju ustavom zajamčenu sekularnost. Sekularnost nije ateizam, nije ideologija, nije ni lijevo ni desno. Sekularnost je svjetonazorski neutralna država u kojoj su svi građani i vjernici i nevjernici kao i sve religijske skupine jednaki pred zakonom. Nažalost, Hrvatska je takva samo na papiru. Vatikanski ugovori na snazi su više od 15 godina i sve više uviđamo razmjere njihove štetnosti. Situacija se svake godine pogoršava. Gledamo to vlastitim očima i osjećamo to na vlastitom džepu. Ti ugovori potpisani su u tajnosti iza zatvorenih vrata, bez znanja i volje nas, hrvatskih građana. Političari su odlučili umjesto nas o našoj budućnosti, budućnosti naše djece, naših unuka i praunuka. Odlučili su da crkvenoj hijerarhiji trajno pripadne naš teško zarađeni novac, pritom nam ne ostavljajući izbor da sami za sebe odlučimo želimo li im ga dati. Pored toga, crkvenoj hijerarhiji širom su otvorena vrata javnih institucija po posebnim privilegiranim uvjetima, putem kojih se nameće kao službena ideologija, ulazeći tako u sve pore hrvatskog društva, u javne institucije, bolnice, policiju, vojsku, škole, vrtiće. Katolička crkva je vreća bez dna. Država u našoj Hrvatskoj državi dobiva milijarde kuna našeg novca iz rastućih poreza koji su nam nametnuti. Zamislite što se sve moglo učiniti s tim novcem. Možda otplatiti autoceste koje danas idu u koncesiju. Možda smo mogli imati više bolnica, škola, vrtića, bolje pruge i vlakove, bolje sisteme navodnjavanja, obranu od poplava ili više kanadera. Samo razmislite. Enormne svote koje crkva raznim putevima dobiva iz proračuna padaju na teret nas, hrvatskih građana koji živimo od svog rada i zato neusporedivo teže i neizvjesnije od katoličkog klera. Razmislite samo koliko su drski i bahati kada vam iz svojih palača od oniksa i svojih luksuznih limuzina govore o skromnosti i poniznosti, o odricanju od materijalnog dok oni lagodno žive na vašim leđima. Raskidanje Vatikanskih ugovora je ekonomsko pitanje, a ne svjetonazorsko kako vas se pokušava prikazati. Crkva ne pravi razliku između vjernika i nevjernika kada uzima naš novac. Kada ministar financija radi rebalans proračuna, oni ne pomišlja da smanji izdatke crkvi. Zašto? Zato jer mu to ne dopuštaju Vatikanski ugovori. Država diže skupe kredite, zadužuje se u inozemstvu, nama steže remen da bi naš novac dala crkvi. Državna i crkvena vlast dogovaraju se iza zatvorenih vrata, bez prisutnosti javnosti i stručnjaka. Zahvaljujući Vatikanskim ugovorima, nove generacije djece i mladih odgajaju se tako da ne propituju autoritet crkvene hijerarhije, a time ni autoritet političara. Vladajućima ne odgovaraju slobodni i obrazovani ljudi, građani, koji će preuzeti odgovornost za vlastite političke i životne odluke i koji od njih traže polaganje računa i time njihov nedodirljivi položaj dovode u pitanje. Ironično je da se ugovori koji narušavaju hrvatsku suverenost prikazuju kao izraz nacionalne suverenosti i domoljublja, a poslušnost prema jednoj stranoj inozemnoj autokraciji od malih nogu se smatra odlikom pravog hrvatstva. Zakonske privilegije crkvene hijerarhije sve ostale hrvatske građane, nas i vjernike i nevjernike dovode u podređeni položaj. Zbog kanonskog prava nismo svi jednaki pred zakonom. Zbog čega bi neki crkveni moćnik bio nedodirljiv za hrvatsko pravosuđe, a mi obični građani ne? Probajte jedan mjesec ne platiti račune pa sačekajte vidjeti što će se dogoditi. Zašto bi uopće netko tko živi na račun Hrvatske bio iznad njezinih zakona? Ne bi li odgovornost ljudi na istaknutim položajima pred zakonom trebala biti veća, a ne manja?
Tijekom pripreme prosvjeda, osim velikog entuzijazma koji nas je dodatno motivirao, najjači dojam na nas ostavio je sve prisutan strah. Većina ljudi i poznatih i nepoznatih s kojima smo dolazili u kontakt odgovorila nam je da nas podržava, ali se ne žele javno očitovati niti da se njihovo ime povezuje s ovim što mi radimo. Rekli su da se boje neprilika, boje se za svoje radno mjesto i ne žele imati problema u sredinama u kojima žive. Kaže se, ako želite znati tko vlada nad vama, zamislite koga se ne usudite javno kritizirati. U strahu tih ljudi ogledaju se problemi s kojima se suočavamo. Dok god nas je strah, ne pomišljamo na slobodu. I zato naše glavno oružje mora biti hrabrost. Bez građanske hrabrosti i građanske odgovornosti nema demokracije. Vlast neće raditi u interesu naroda, nego za sebe i za povlaštene interesne skupine koje im pomažu da ostane ovako kako je. Da oni ostanu gospodari, a mi da ostanemo sluge. Hrvatsko društvo jest podijeljeno, ali ne dajte se prevariti. Ta podjela nije na vjernike i nevjernike, lijeve i desne, Hrvate i ne Hrvate. Na jednoj strani smo mi koji živimo od svog rada, plaćamo porez i poštujemo zakone naše zemlje, a na drugoj su strani oni koji ne žive od svog rada nego državnog proračuna, oni koji ne plaćaju porez i oni koji se postavljaju iznad zakona Republike Hrvatske. Ako želimo da se stvari počnu mijenjati na bolje, oslobodimo se straha i stanimo u obranu naših prava i dostojanstva protiv bilo čijih privilegija na naš račun. Vrijeme je da pokažemo hrabrost, kažemo dosta i jasno poručimo svima na političkoj sceni: raskinite Vatikanske ugovore! Krajnje je vrijeme da odgovorni skupe političku hrabrost, priznaju pogreške iz prošlosti i počnu ispravljati štetu učinjenu vlastitom narodu. Jer ako bude političke volje, pravnici će pronaći način. I zato raskinimo Vatikanske ugovore. Hrvatska nije Hrvatikan. Dosta je bilo. Hoćemo raskid. Životi brojnih žena u Europi obilježeni su religijskim shvaćanjima. Taj utjecaj religije na živote žena nije nimalo dobročudan. Ovo nije moja ocjena, nije ocjena Ženske mreže Hrvatske, nije ocjena ženskih ni feminističkih i lezbijskih udruga. Ovo je stav i mišljenje jedne vrlo spore, trome, oprezne i diplomatske institucije kao što je Parlamentarno vijeće Skupštine Europe. U rezoluciji Žene i religija u Europi oni pozivaju države članice da ograniči sav štetni utjecaj religije koji se odnosi na žene. Nažalost, u Hrvatskoj taj utjecaj religije na žene još je daleko veći nego što je diljem Europe. Upravo zbog potpisanih ugovora sa Vatikanom koji dozvoljava crkvi da se upliče u sva pitanja života u državi. Crkva je posebno zainteresirana za ženska tijela. Sve svoje snage upinju, i to u velikoj koaliciji, kako bi ograničili naša reproduktivna prava, kako bi kontrolirali žensku seksualnost, brinu se za umjetno potpomognutu oplodnju i pobačaj. Nažalost, država crkvi dozvoljava da se upliče u ove poslove i svjedočimo tome kako sve više i više naši zakoni i naše prakse postaju dirigirani religijskim normama. Svjedočimo i posljednjih dana kako država dozvoljava i u svojim institucijama da se ženska prava krše. Sve veći broj službenika i različitih profesija pokazuje da ima prigovor savjesti prema ženskim pitanjima, pa tako na kraju smo završili i sa poreznicima vijest koju smo svi čitali misleći da se radi o nekakvom satiričkom prilogu, a ne istinitoj vijesti koja dolazi iz državne institucije. Osim što se bavi ženskim tijelima, crkva snažno utječe na položaj žena, ističući biološke razlike između spolovima, insistira na nejednakom društvenom položaju, gurajući ženu u poziciju davno prevladanu patrijarhalnu u kući
kao roditeljicu i kao onu koja rađa naciju. Zbog toga smatramo, zbog krajnje štetnog utjecaja na žene, smatramo da Vatikanske ugovore treba raskinuti. Dakle, vrlo je velik razlog i važan razlog zbog kojeg sam ja osobno došao ovdje reći nešto iz vlastite perspektive. Dakle, kao što znate, ja jesam pripadnik LGBT grupe ili skupine ljudi koji svakog dana na svojoj vlastitoj koži osjećaju što zapravo znači ta velika kršćanska ljubav kako ju interpretira gospodin Bozanić i njegova ekipa. Cigla koju sam dobio u prozor kuće u kojoj sam stanovao nije ispaljena iz ruke nekog vanzemaljca ili nekog dječaka koji je usnuo 1000-godišnji san pa se odjedanput probudio i našao u nekom novom svijetu. To su radili mladi koji su indoktrinirani, koji su na nastavi vjeronauka zapravo poučeni kako da huškaju druge, kako da mrze, kako da ne prihvaćaju različitost. Sve bi to još nekako ne bi bio dovoljan razlog za mene da se ne pojavim, da se pojavim na ovome skupu, zato što naprosto mislim, pa dobro, ne moram se ja uvijek baš pojavljivati. Ali kada mi sve to rade mojim novcem, onda je stvarno vrijeme da im kažem dosta. Mičite svoje pohlepne i gramzive šapetine sa moga novčanika i neka vas financiraju vaše ovce, jer vi niste naši duhovni pastiri i mi vas ne trebamo. I vrijeme je da i gospoda Josipović i Milanović čuju ovaj glas, ali od njih i njihovih beskičmenjaka nemojte očekivati ništa. Jer što reći kada u vladi imate ministra znanosti koji kaže pa zašto bismo se suprotstavljali nečemu što smeta crkvi. Jadan Nikola Kopernik, jadan Galileo Galilei mora da se okreću u grobu, a okretao bi se i Giordano Bruno da ga nisu spalili pa jadničak nema groba. Ali nije lako ni našoj vladi jer oni ne znaju s kim imamo posla. Je li to vjerska organizacija? Je li to udruga? Može biti tvrtka. Sjetimo se velikog postera jedne farmaceutske tvrtke na zvoniku katedrale, iako je Isus rekao, znamo što je rekao, o trgovcima, ovcama i golubarima. A onda po mogućnosti može to biti i politička stranka. Pa čak i država. Pa dajte se više odlučite. Vrijeme je da vam kažemo mnoge stvari, da vas više ne želimo financirati, da ste mnoge stvari krivo shvatile, a pogotovo nam nemojte više pričati o moralu, jer vam zaista netko mora reći da ste potpuno krivo shvatili onu sintagmu ulagati u mlade. Hvala. U doba kad sam bio mali bila jako popularna radio emisija i svakog džepa ponešto. I tako ja u ovom džepu imam jedan dugački ozbiljni govor koji sam vam pripremio, ali su ljudi prije mene govorili dobro i zapravo nemam šta bitno nadopuniti, te bi kao čovjek pri kraju završio u malo estradno-revijalnom tonu, prisjetivši se mog osnovnog posla, a to je biti književnik i pisati pjesme. Kako sam čovjek stariji, tako je došlo vrijeme da nasljednicima svojim ostavim upute za moj pokop. I još dok mogu izraziti želju na vrijeme, neću tamjan, ni narikače, ni krizanteme. Zbljuval bom se i mrtav ako neko zakenjka fala. Ili ako nad otvorenom rakom se riječi dočepa neka budala, vječna mu hvala, ne hvala. Žalobna povorka neka kroči bodra. Od odra do groba na čelu parade neka stupaju mažoretkinje mlade, prekrasne zagrebačke mažoretkinje ili one iz Petrinje ili iz Siska, neka me isprati njihova razdragana vriska. Ukorak, ispravi se iz prsi, sve ko jedna, ko borbeni klin rastirajte pope, zgazite njihov monopol na pokope. Nek sprovod nastupa kao avangarda onih koji ne pristaju biti dio stada. Zatresi suknjicu, kresni čizmicama, gazi, gazi koljena visoko da butina sjeva, kao što bi rekao Majakovski, ljeva, ljeva, ljeva. Kad me turnu u urnu ili odlože u glinu,
kao porculansku figuricu u vitrinu, bljesni osmijehom, guzičicom zavrti, nek ustuknu i rasprše se profiteri straha od praha. Smisao je smrti da se prije nje poživi lijeva, lijeva, lijeva. Kakav je utjecaj katoličke crkve na živote lezbijke, gejeva, biseksualnih i transrodnih osoba u Hrvatskoj najbolje smo vidjeli prošle godine. Prošle godine su udruge, grupe, političke stranke koje su podržane i usko povezane od strane katoličke crkve raspisale referendum zahvaljujući državnim institucijama koje su propustile napraviti svoj posao, referendum o ljudskim pravima jedne manjinske skupine u hrvatskom društvu. Što nam je taj referendum donio? Donio nam je to da su građani i građanke ove zemlje, lezbijke, gejevi, biseksualne i transrodne osobe proglašene i proglašeni građanima i građankama drugog reda. Ja, moja obitelj i 10% hrvatske populacije proglašeni smo građanima i građankama drugoga reda. A taj referendum skupo su platili poštivanjem ljudskih prava, ali i svojim novcem hrvatski porezni obveznici. Točnije 47 milijuna kuna potrošeno je na ovaj referendum. Ali to je ništa. To je ništa prema tome koliko se izdvaja iz hrvatskog proračuna svake godine za katoličku crkvu. 1 milijarda kuna. Velik dio tog novca ide na katolički vjeronauk koji se provodi u hrvatskim školama. U hrvatskim školama, u javnim školama u kojima se djecu uči netoleranciji. Uče ih se da je homoseksualnost bolest, da žene trebaju ostati kod kuće, da su jednoroditeljske obitelji manje vrijedne, da su žene koje odlučuju same o svojim reproduktivnim pravima ubojice, jer pobačaj je ubojstvo, a to se uči u hrvatskim javnim školama. I na to se troši samo za plaće vjeroučitelja 650 milijuna kuna godišnje. A da se uči da je homoseksualnost bolest, to smo vidjeli i kroz slučaj vjeroučiteljice koja je učila djecu da je homoseksualnost bolest, protiv čega su se roditelji pobunili i prijavili slučaj udrugama i prijavili slučaj ministarstvu koje je propustilo napraviti svoj posao. I prijavili smo taj slučaj i sudovima po zakonu o suzbijanju diskriminacije, ali tu se pokazalo da u Hrvatskoj državi ni sudstvo ne funkcionira na način kako bi trebalo. Zašto? Jer prvi slučaj prijavljen za diskriminaciju po osnovu spolne orijentacije iz 2009. godine, zato što je slučaj protiv vjeroučiteljice, još uvijek nije riješen. I Vrhovnom sudu je Upravni sud ove godine naredio da ga riješi u roku od 6 mjeseci, a od tih 6 mjeseci već je 3 mjeseca prošlo. Pa kada će ova država konačno profunkcionirati kao sekularna država? To je pitanje koje se pitamo danas. I tražimo još jednom raskid ugovora sa Vatikanom, jer ne želimo da se našim novcem podržava netolerancija, podržava nasilje prema različitosti i da se troši taj novac na takve stvari. Dobar vam dan, pročitat ću pismo građanki i građana Slovenije koji se ispričavaju da nisu mogli biti s nama, ali su poslali pismo potpore i mislim da je vrijedno da ga čujemo. Poštovani organizatori javne inicijative Raskinimo ugovore s Vatikanom, drage sumišljenice i sumišljenici, odlučno podržavamo vašu javnu inicijativu da se otkažu državni ugovori s Vatikanom i mislimo da bi sličnu inicijativu trebale s posebnim razlogom pokrenuti u Sloveniji. U svom novom ustavu iz 1991. Slovenija se deklarira kao sekularna zemlja u kojoj je ispovjedanje vjere slobodno, ali je država odvojena od svih vjerskih zajednica. Načinom na koji su slovenski politički predstavnici interpretirali tu sekularnost sklapajući državne ugovore s Vatikanom, ozbiljno su obezvrijedili svoj ustavni princip, a za to da nikada nisu imali ni potrebnu ustavnu dvotrećinsku većinu, pa se njihova interpretacija je i nelegalna i nelegitimna. Osobno duboko poštujemo svačije vjersko, agnostičko ili ateističko uvjerenje, dokle god ne zadire u bilo čija ljudska prava, ne širi mržnju, ne propovjeda nasilje, niti se nameće ili čak pokušava iskoristiti državu i njene javne institucije da bi se nametnulo onima koji misle drukčije. Jedini način da se takvo poštovanje iskaže i prakticira u državi jeste da su javne institucije
isključene iz vjerskih uvjerenja, već ostavljaju vjerske zajednice i najveće i najmanje da slobodno rade u građanskome društvu. Kakva je to sekularna država koja pod izgovorom javno-privatnog partnerstva dodjeljuje koncesije i javni novac crkvenim vrtićima i školama, koja za novac svojih poreznika i poreznica zapošljava svećenike u vojsci, u zatvorima, u bolnicama, koje svećenicima plaća socijalno osiguranje umjesto da to radi njihov stvarni poslodavac, koji je dobio ogroman kapital u formi denacionaliziranih crkvenih imanja, zemlje, šuma i zgrada. To je bogatstvo trošio na stjecanje profita, čak i širenjem pornografije na svom TV kanalu, na financiranje špekulacija kojima je unesrećio hiljade malih štediša svojih vjernika. Uvećao slovenski javni dug i uništio hiljade radnih mjesta. Da li sekularna država u kojoj je Ustavom zaštićeno pravo na slobodu odlučivanja o rađanju i dužnost je države da omogući uživanje takvoga prava, dodjeljuje iz proračuna novac za propagandu protivnika toga prava, koju sprovode paracrkvene nevladine organizacije u javnim školama, ili ga daje šakom i kapom za rad, umjesto da ga daje za rad sa ženama žrtvama obiteljskog nasilja? Iskreno, cijenim socijalnu osjetljivost novoga pape, njegova originalna zalaganja za mir. Bilo je krajnje vrijeme da i on javno osudi seksualne zločine nekih svojih svećenika prema djeci. Divim se hrabrosti s kojom je pokazao razumijevanje za homoseksualce i njihovu patnju zbog diskriminacije, ali ipak se pitam da li će ikad doći dan da papa pokaže jednako razumijevanje i suosjećanje za žene koje je pritisnuta tko zna kakvim jadima odlučila da pobaci i da taj papa kaže, na primjer, da je upotreba kondoma manje zlo od umiranja žena zbog zaraze AIDS-om. Vrijeme je došlo da kažemo Bobu Bob i Popu Pop. Tražimo dosljedno poštivanje sekularne države koju smo proglasili demokratski usvojenim ustavom. Tražimo i u Sloveniji raskidanje ugovora s Vatikanom, ne samo da bismo očuvale ženska ljudska prava, već bi u našim zemljama omogućile istinsku slobodu, miran i siguran život svih nenasilnih svjetonazora i vjeroispovijesti. Još jedanput čestitam na inicijativi i srdačno vas pozdravljamo iz Slovenije. Sonja Lokar u ime inicijative Srednjoevropskog ureda za rodna prava. Poštovani građani, dragi prijatelji, okupili smo se na današnjem prosvjedu sa kojeg zahtijevamo da se ne revidiraju, jer to se najčešće govori, već ukinu sklopljeni međudržavni ugovori između Republike Hrvatske i Svete Stolice. Ustav Republike Hrvatske jasno naznačuje da je Republika Hrvatska sekularna država, što ukazuje da je tadašnja vlast HDZ-a prekršila Ustav Republike Hrvatske kako bi pogodovala katoličkoj crkvi i sklopila ugovore na štetu naroda. Nadalje, ugovori su sklopljeni mimo uobičajene procedure u kojem su zaobiđene ustavne proceduralne odredbe. Pojam referenduma i volja građana bila bi nezamisliva u tadašnje vrijeme. Sve ukazuje da su sporni ugovori Republike Hrvatske i Svete Stolice sklopljeni u neregularnim okolnostima. Postoje indicije da su oni dogovoreni i prije potpisivanja kao zalog priznavanja Republike Hrvatske od strane Svete Stolice. Ne smije se zaboraviti povijesna zbilja katoličke crkve, njena otvorena paktiranja sa svim režimima, pa i sa onima koji su djelovali protiv čovječnosti i života samih ljudi. Ne smije se zaboraviti povijesna zbilja. Nije li čudo da jedna crkvena institucija unatoč mnogim skandalima u Hrvatskoj i svijetu, kao na primjer pranje novca, seksualni, pedofilski i mnogi drugi skandali, ostaje netaknuta i sebe uzdiže na pijedestal moralnog autoriteta. Nije li čudno da jedna crkvena institucija, nisu li katoličkoj crkvi upravo poklonjeni ugovori pogodovali njenoj nedodirljivosti i njenom nasilnom utjecaju na vlast, te iskorištavanje svih državnih resursa i institucija za svoju korist? Jesu li državne institucije i njeni građani
vjernici samo instrumenti jednog opasnog klerikalnog sustava koji je već progutao sve što se zove demokracija i osnovne ljudske slobode. Mi kao građani poštujemo slobodnu volju svakog čovjeka u sferi njegovog vjerovanja, pa tako i svakog katolika. Ima mnogo časnih katolika koji se zalažu kao i mi da vjerske institucije trebaju služiti svojim vjernicima u intimnom traženju i doživljavanju Boga, a ne javna državna religija koja se postavila iznad čovjeka. Od stvaranja Republike Hrvatske katolička crkva neprestano prednjači u poticanju razlika u društvu, koristeći nacionalno kao alatku za razdor. Nisu bitne ideologije, politika i neki drugi nazori kad su u pitanju odluke za ljudskost, poštenje, dobrotu koju možemo pokloniti svakom čovjeku bez obzira koje je vjere. Je li normalno da se jedna vjerska institucija koja bi se trebala zalagati za svakog čovjeka toliko žestoko bori da njihov nauk u obliku vjeronauka mora biti u školama? Da li je to normalno da se takva vjerska institucija tako zdušno bori na svim frontima društva kako bi se uvažili njeni pogledi, zahtjevi i moralni principi, kad ih djelovanje u prošlosti i sadašnjosti u svemu demantira? Ne govori li prava istina i pravda dovoljno sama za sebe? Ne dotiču li one srca ljudi sa onim što one jesu bez mača i mnogih interesnih prisila u ime vjerskog svjetonazora? Mi kao udruge građana za zaštitu ljudskih prava, kao i mnogi drugi iz javnog života Hrvatske, pojedini novinari, mediji, prosvjetni radnici, glumci, ljudi sa estrade, sveučilišni profesori, liječnici, pravnici, čak neki i političari i mnogi drugi upozoravali su i upozoravamo na flagrantno kršenje ljudskih prava. Jedno pravedno uređeno društvo preferira slobodu i prava svih građana, bez obzira na njihovu vjeru, političko ili drugo opredjeljenje, a ne zakon većine. Mi više ne živimo u srednjem vijeku. Mi vjerujemo da se velika duhovna i materijalna učinjena prevara i šteta treba i mora ispraviti. Kompromisi nikada nisu opstajali, pa neće ni sada. Poruke su mnogih velikih humanista, filozofa, teologa kroz povijest sve do današnjih dana, pa i nas sa ovog skupa. Zašto učimo, a ništa nismo naučili iz povijesti?